Predsjednik Milanović nije stao na stranu oporbe, nego je oporba stala na stranu građana Republike Hrvatske. Time se potvrđuje svima očita činjenica da se s jedne strane nalaze građani, oporba i predsjednik, dakle svi razumni akteri, a s druge strane je ostao osamljen HDZ i njegovi partneri. Koga očekujete od kolega iz Sabora da će doći? Očekujem da će svi biti prisutni na izvanrednoj sjednici, jer je riječ o iznimno bitnim problemima koji opterećuju direktno život naših građana, ne samo zbog afere za koju nisu još uvijek pronađeni krivci, nego i zbog činjenice da pravosuđe uopće ne funkcionira i da građani trenutno ne mogu regulirati mnogo onoga što im je bitno za nastavak njihovog života. Očekujete predsjednika u Saboru? Most je otkrio aferu HEP i u tom smislu neće biti zadovoljan dok se ne utvrde svi institucionalni krivci, ali ne samo to, nećemo biti zadovoljni dok osoba koja je na čelu ove vlade konačno ne preuzme odgovornost za svo loše i kriminalno postupanje, odnosno dok ne ode Andrej Plenković i ne budu raspisani novi izbori. U tom smislu, za nas je važno da je izvanredna sjednica sazvana, a manje je bitno hoće li se na njoj pojaviti predsjednik Milanović ili neće. Znači, ne očekujete? Niti ga očekujemo, niti ga ne očekujemo. On se ima pravo pojaviti kao predlagatelj i obrazložiti točke. Svima je jasno o čemu se radi. Svi građani Republike Hrvatske su već osjetili što znači visoke cijene plina na svojim leđima prošle zime i što znači inflacija koja je potaknuta tim istim cijenama. Svi građani Republike Hrvatske koji trebaju bilo što od sudova ovih dana, bilo da je riječ o poduzetnicima, bilo da je riječ o osobama koje rješavaju svoje privatne stvari, znaju da sustav ne može nastaviti ne funkcionirati. Dakle, problemi su očiti. Hoće li ih predsjednik Milanović doći još jednom artikulirati u Hrvatski sabor ili ćemo to učiniti mi koji smo to i do sad kao oporba činili, poglavito Most koji je i prvi upozorio na aferu HEP i spriječio daljnu krađu plina za hrvatske građane, manje je važno. Bitno je da su svi važni politički akteri, osim Andreja Plenkovića i njegovog HDZ-a, suglasni u tome da nitko ne treba piti koktele na plaži dok se ne riješe problemi za koje su nas izabrali hrvatski građani da ih zastupamo u smislu njihovih interesa. Znači li da će oporba imati 3 dana šta raspravljati, materijala za raspravu 3 dana? Ovo je sve moglo biti riješeno u 5 minuta i nisu nam trebala 3 dana da je Andrej Plenković postupio odgovorno, da je odmah pronašao krivce za aferu HEP i još više, da je sam preuzeo odgovornost za funkcioniranje svoje vlade i svih državnih institucija s obzirom da je on imenovao osobe koje su na njihovom čelu i raspisao prijevremene izbore. Budući da se to nije dogodilo i budući da je sam izabrao nesjesti sa onima koji štrajkaju u pravosuđu, mi o ovome imamo itekako što govoriti i o čemu razgovarati. A stvar se može riješiti u 5 minuta. Sudski namještenici i djelatnici trebaju dobiti plaće koje zaslužuju, a Andrej Plenković treba konačno preuzeti odgovornost i pitati građane, a ne samoga sebe i svitu koji je okupio oko sebe da mu se divi umjesto govori istinu, oko toga zaslužuje li još uvijek njihovo povjerenje.